Pozdrav ljudi i dobrodošli u još jedan serijal Auslander in Wonderland. Sigurno se pitate zašto taj naziv. Naziv je nastao iz Afrikancije sa prijateljem, jer sam sretao stvarno svakake specijalce koji dođu ovdje pa se čude kako to ovdje sve funkcionira. Pomalo su kao Alice in Wonderland. Sada, tema ovog klipa, u koju pokrajinu preseliti? Na prvom mjestu kod selidbe dolazi nam pitanje gdje započeti novu stranicu u životu. Njemačka je velika zemlja i sigurno nije lako u početku odlučiti gdje tražiti prvi posao, stan itd. Kada ljudi sele negdje, obično je razlog ekonomska situacija u vlastitoj zemlji. Nezadovoljstvo kod ljudi je veliko i ne preostaje im ništa drugo nego da potraže sreću u nekim razvijenijim zemljama. Tako je vrlo vjerojatno i količina novca kojom raspolažete ograničena. Postoje ljudi koji imaju pomoć od roditelja, rodbine itd., a postoje ljudi koji moraju posuditi novac da bi preselili. To je možda i okidač koji će vas dodatno motivirati da gurate i uspijete, jer ne želite ostati dužni nekom prijatelju. Ljudi sa naših prostora većinom gledaju da nađu nešto u Bayernu, kako bi im put kući bio što kraći. Ali to možda i nije najpametnija odluka. Bayern je najbogatija pokrajina u Njemačkoj, ali jedna od najskupljih za život. Podsjećam vas da je stanovanje u Minhenu puno skuplje nego na primjer u Berlinu, u glavnom gradu, i stan od 70 kvadrata ćete platiti između 1700 i 2000 eura. Sve zavisi o stanju u kojem se nalazi. To naravno nije neka opcija za idealan početak. Što se omjera zarade i stanovanja tiče, Hessen je pokrajina koja recimo nije previše daleko, znači od granice same imate nekih 400 km, a nalazi se u središnjoj Njemačkoj. U manjim gradovima možete iznajmiti jednosoban stan od 30 kvadrata za nekih 300 eura. U Minhenu ćete platiti krevet u stanu koji dijelite sa još 5 osoba od 450 do 550 eura. Znači dijelite kupaonu, kuhinju i sve ostalo sa još 5 osoba. Veliki gradovi si mogu dozvoliti tako visoke cijene jer posla ima na svakom koraku. Vidjet ćemo da li će se to zbog situacije sa koronavirusom promijeniti. Naime, zbog velikog broja otkaza predviđa se da će veliki broj stanova ostati prazan, a samim time i pasti cijena stanovanja. Moja preporuka bi bila da tražite manje gradove, do 40.000 stanovnika otprilike. Cijena stanovanja je manja, posla svakako ima. Postoji mogućnost da odete i van gradova na manja sela, tamo je još manja cijena stanovanja, ali vjerovatno će vam biti potreban osobni automobil da bi putovali na posao, što je dakako dodatan trošak koji u početku želite izbjeći. Ako tražite baš stan, jako ćete teško uspjeti u tome ako niste već u Njemačkoj. Stanodavac će vas zvati da dođete pogledati stan, da se upoznate. Morat ćete dati Schufa Auskunft. To je potvrda od financijske agencije koja prati sve vaše transakcije. Znači račune za struju, vodu, telefon, sve što morate platiti znači. Ako ste negdje u velikom kašnjenju, past će vam bonitet. Kada bonitet padne do određenog nivoa, automatski idete na crnu listu i 3 godine ne možete izaći iz nje. Ali više o tome u nekom drugom klipu. Postoje poslodavci koji vam daju smještaj odmah, ali to su većinom medicinske struke i neke agencije. Tu je zarada vrlo mala vjerovatno. Iskustva su različita, nemojte se obeshrabrivati. Meni znaju uvijek reći kada dođem u Hrvatsku, boli tebe briga, ti radiš u Njemačkoj. Ali što njih sprječava da i oni to urade? Sprječava ih jedino to što se zavaravaju da će im možda uskoro biti bolje. Ja sam u Njemačku krenuo sa posuđenih 500 eura. Prijatelj je stanovao u nekom VG-u, pa sam preko njega i ja iznajmio sobu za 150 eura za 2 tjedna stanovanja. Znači imate sobicu, krevet, ormar, TV, a tuš i WC dijelite sa još 6 osoba na katu. U subotu sam stigao i odmah počeo slati bewerbunge za posao, da bih na 3 poslana maila dobio odmah u srijedu i četvrtak poziv na razgovor za posao. Međutim, u utorak sam već dobio ponudu da krenem raditi u firmi gdje mi je prijatelj radio. Pristao sam odmah jer sam dobio besplatan stan. Za početak, idealna situacija. Sada neko će reći imao sam sreće, ali zapamtite, sami ste kovači svoje sreće. Jer da nisam posudio novac i krenuo, još uvijek bi vjerovatno sjedio u Hrvatskoj i čekao pravu priliku.
Napomenuo bih samo da njemački jezik govorim i da ljudi dobro razmisle kada kažu ja znam njemački. Naravno, pristao sam na ne baš krasan posao, ali me taj posao na kraju doveo do toga gdje sam danas. Pišite vaša iskustva dole u komentare da skupimo što više informacija. Lajkajte klip, to će mi uveliko pomoći da nastavim sa radom na drugim temama. Zapratite kanal ako niste i pitajte slobodno što god vas zanima. Napravit ću klip za svako pitanje koje postavite. Pozdrav ljudi i samo hrabro naprijed!